Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Vrijeme je za još jednu emisiju Stisak. Ne propustite zanimljive priče iz kulture u Dalmaciji koje vam donosimo i ovog petka. Za najmlađe Spličane u subotu u Betonkinu Domu mladih u 18 sati igrat će se predstava Astronauti u produkciji umjetničke organizacije iz Šuma Bjelovar. Riječ je o interaktivnoj plesno-kazališnoj predstavi za cijelu obitelj, ali primarno namijenjenoj djeci, i to u dobi iznad 3 godine. U plesno-kazališnoj predstavi Astronauti, koja će se održati ovu subotu u Betonkinu Dom mladih, djeca će zajedno sa izvođačima raditi astronautske vježbe kao pripremu za putovanje u svemir. Ugostit ćemo umjetničku organizaciju Šuma koja dolazi iz Bjelovara sa njihovom predstavom Astronauti za djecu iznad 3,5 godine i njihove roditelje. Pa drugačija je zbog toga što djeca sudjeluju. Znači, nije koncept djeca sjede i gledaju i to je to, nego djeca cijelo vrijeme sudjeluju, aktivno rade, prolazit će astronautske vježbe, znači bit će na neki način istovremeno gledatelj, ali i izvođač. Predstava je organizirana u sklopu Male škole suvremenog plesa, koja je financirana od strane Ministarstva kulture i Zaklade Kultura Nova. Ovo je prvi put da plesna udruga Tiramola organizira predstavu za djecu i nije nam prva suradnja sa Šumom, ali evo, ovakva prva je i nadamo se da ćemo surađivati još i da ćemo imati prilike vidjeti još ovakvih predstava. Autorski tim predstave čine mladi umjetnici različitih profila koji su trenutno aktualni na domaćoj i inozemnoj umjetničkoj sceni. Dakle, predstavu je osmislio mladi tim umjetnika sa različitih polja djelovanja, pa je tako redateljsku palicu preuzela Maja Zečo, ona je mlada sarajevska glumica. Glazbu potpisuje umjetničko-glazbeni dvojac Cura i Dečko, koji su ujedno u ovoj predstavi izvođači, jer su na sceni i glazba ide uživo. Izvođačice su Una Štalcar-Furać i Irma Unušić. I to je to. Predstava interaktivnog karaktera, što znači da i roditelji i djeca sudjeluju od početka do kraja i svi će proći astronautske pripreme za putovanje u svemir. Za predstavu su potrebne prijave, a ulaznice se preuzimaju neposredno prije početka predstave, a zbog epidemioloških mjera broj osoba je ograničen. Cijene ulaznica su 40 kuna, to uključuje roditelja i dijete. Prijave se vrše na Facebook stranici Plesna udruga Tiramola ili na mail plesnaudrugatiramola@gmail.com, a ulaznice ćete dobiti na licu mjesta. Pa broj je ograničen na 25 sudionika, s tim da ne računamo djecu. Djeca se ne računa, znači 25 odraslih. Pa naravno da stvara poteškoće, međutim organizacija ide dalje, cijelu godinu se susrećemo sa poteškoćama zbog epidemioloških mjera. Mala škola suvremenog plesa se svejedno održala, to su bile i radionice i predstave. Bili smo vani, bili smo unutra, napravili smo sve što možemo da stvari idu dalje, pa tako i ova predstava. Aktivnim sudjelovanjem publike u predstavi želja im je djecu motivirati na kreaciju vlastitog pokreta, te se nadaju da će se ovakav oblik predstave svidjeti djeci i roditeljima. Ovim putem pozivamo vas svih da dođete na interaktivnu plesno-kazališnu predstavu umjetničke organizacije Šuma, koja će se održati u Betonkinu u subotu u 6 sati, i dođite s nama odraditi astronautske vježbe. Osim predstave u sklopu Male škole suvremenog plesa održat će se još jedna radionica. Pa Mala škola suvremenog plesa je zapravo se privodi pri kraju. Odradili smo 12 radionica, odradili smo intenzivni tjedan i čeka nas još jedna. Radionica će se održati 9. i 10. 10. isto u dvorani Betonkino. Vodit će Alen Čelić i radit ćemo scenski pokret. S time ćemo završiti Malu školu suvremenog plesa, nakon koje još ide završna podjela diploma za sve koji su sudjelovali cijelu godinu i impro jam koji će se vjerojatno održati na platou Doma mladih. Pa zapravo smo jako zadovoljne, nismo bile sigurne kako će to sve funkcionirati, hoćemo li uspjeti održati radionice, hoće li se ljudi prijaviti, hoće li ih biti strah. Na kraju smo imali 8 stalnih polaznika male škole, dok na radionicama bi bilo do nekih 15 ljudi, što je super odaziv.
U maloj školi suvremenog plesa održale su se razne edukacije i radionice, te su sretni što se u gradu Splitu probudio interes po pitanju suvremenog plesa. Ravnateljica gradske knjižnice Marka Marulića iz Splita, Grozdana Ribičić, u Zagrebu je s Ministarstvom kulture i medija potpisala ugovor o financiranju projekta Za dobre vibre, čitaj libre, vrijednog 4 milijuna kuna. Partner knjižnice na ovom projektu je Splitsko-dalmatinska županija, a radi se o bibliobusu, posebno opremljenom autobusu koji u ruralne krajeve dovodi pokretne knjižnice. Za dobre vibre, čitaj libre. Kapitalni je projekt, a njime će Splitsko-dalmatinska županija dobiti mogućnost da s knjigom i bogatim kulturnim sadržajima dođe u svako mjesto gdje nema knjižnica ni kulturnih sadržaja. Ima već jednu godinu dana se gradska knjižnica Marka Marulića i moje kolege, ovim prilikom se zahvaljujem, bez njih bi bilo to jako teško, pripremamo za prijaviti se na ovaj natječaj. Čekali smo kad će se oglasiti natječaj i evo oglašen je, isti čas grad Split je nama dao maksimalnu podršku. Ovo su jako značajne sredstva za sve nas knjižnice u Hrvatskoj i bilo je baš pitanje koliko ćete brzo i uspješno prijaviti projekt. Evo mi smo uspješni sa projektom Za dobre vibre, čitaj libre. Otprilike nešto malo manje od 4 milijuna kuna. Od trenutka kad smo jučer potpisali ugovor, kreće realizacija i mi smo se baš smijali jučer malo svi ravnatelji. Ovo je bilo lijepo vrijeme čestitanja, sad nas čeka težak rad. U sljedećem periodu tražit će se voditelj projekta. Jer pokretanje bibliobusne službe za cijelu Splitsko-dalmatinsku županiju je jako zahtjevan proces. Mislimo da smo imali tu sreću jer smo započeli jednu prekrasnu priču sa Splitsko-dalmatinskom županijom koja se obvezala ovim projektom nakon 2 godine, 5 godina održavati bibliobus. Sama priča oko bibliobusne službe nije problem pokrenuti, najveći je problem održavati. Evo, samo se sjetite kako izgleda bibliobus, kako izgleda teren naše Splitsko-dalmatinske županije i sve će vam biti jasno. Ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek naglasila je da bibliobusi u ruralnim krajevima omogućuju pristup knjizi i čitanju, te da se radi o dugoj tradiciji bibliobusa, koja će biti jedan veliki doprinos daljem razvoju knjižnične mreže u mobilnoj formi. S ministricom Obuljen-Koržinek se složila i ravnateljica gradske knjižnice Marka Marulića, Grozdana Ribičić. A evo, ne znam da li se bili na Zvjezdanom selu, pa kad se vozimo njim autobusom, pa kad svi ono kažemo au, hoćemo li propasti ili nećemo propasti, ali ono što je jako bitno, to je znači da kad smo napravili analizu, moram napomenuti, gradska knjižnica Marka Marulića u sustavu narodnih knjižnica u Hrvatskoj je matična knjižnica i ona mora voditi računa da svi u Splitsko-dalmatinskoj županiji mora, koliko god je moguće, dobije pristup knjizi i knjižnici. Bibliobusna služba je jedan od idealnih načina da dođete baš u tako mala, nepristupačna mjesta, općine, sela i da donesete evo i knjigu i cijelo ono bogatstvo kulturnih sadržaja koje mi zajedno sa knjigom ćemo tim bibliobusom donijeti. Tako da zahvaljujemo evo i Splitsko-dalmatinskoj županiji na tom partnerstvu jer bez njih isto tako ne bi mogli pokrenuti ovu cijelu priču. Evo i kako bi ovaj projekt trebao izgledati u praksi. Bibliobusna služba je tako formirana unutar knjižnice da postoji bibliobus i on sa određenom količinom knjižnične i neknjižnične građe. Mi ćemo doći sa 3D građom, znate, i mnogim radionicama na sva ta mjesta koja budemo planirali. I osim toga mora postojati jedno spremište i mi redovito, znači ovisno o tome na koji teren odlazimo, jer postoje neka mjesta, općine i gradovi koji uopće nemaju ni školske ni narodne knjižnice i naravno da će onda onaj fond koji mi budemo birali na ta stajališta će biti drugačija od fonda koji možda idemo na mjesto gdje postoji školska knjižnica. Znači na nama je da to baš onako stručno, dobro izanaliziramo i sa svim općinama u Splitsko-dalmatinskoj županiji, s našim partnerima sjednemo i kažemo evo u ovoj prvoj fazi ćemo obilaziti ta mjesta i sa našim veselim bibliobusom, ja mislim, donositi neku vrstu veselja u sva ta mjesta.
Najteži dio ovog projekta nabava je bibliobusa. Nema gotovog bibliobusa, nego vi naručite samo okvir bibliobusa, a onda naručujete sve ono što želite da bude. Znači, taj se bibliobus gradi prema vašim potrebama, tako da je u projektu to predviđeno i 6 mjeseci do godine dana. Tako da tek nakon 6 mjeseci i godine dana mi očekujemo da bi moglo krenuti bibliobus. Ali promidžba će već sad krenuti, tako da možda već brzo će znati naši građani i svi stanovnici Splitsko-dalmatinske županije kako će izgledati taj veseli sav u bojama bibliobus. Tako će svi stanovnici Splitsko-dalmatinske županije kroz godinu dana dobiti mogućnost korištenja kulturnih sadržaja koje nudi bibliobus Gradske knjižnice Marka Marulića. Kliška tvrđava jedna od najvećih turističkih atrakcija posljednjih godina, a promociju je dobila nakon emitiranja svjetski poznate serije Game of Thrones. Kako bi povijest upoznali i građani s okolnog područja, Društveni centar Klis u suradnji s povijesnom postrojbom Kliški uskoci organizirao je kratko predavanje i uzbudljivu vođenu turu Kliškom utvrdom, a njima se pridružila i ekipa televizije Dalmacija. Povijest jedna od najcjelovitijih primjera fortifikacijske arhitekture u Hrvatskoj imali su priliku čuti posjetitelji koji su se priključili događaju vođene ture po istaknutoj Kliškoj utvrdi u organizaciji Društvenog centra Klis i povijesne postrojbe Kliški uskoci. Kroz Društveni centar imamo brojne aktivnosti koji se nekako usmjerili smo se na različite dobne skupine ljudi. Poglavito smo se opredijelili za djecu, za malene, htjeli smo pružiti odraslima neku zanimljivu aktivnost. Ja sam odrasla u Klisu i u principu skoro sam tak prošla ovu vođenu turu i shvatila sam koliko ja osobno toga ne znam o povijesti svog vlastitog mjesta. Tako da evo jedna zamisao da pokrenem ovu aktivnost je bila da i drugim svojim sugrađanima i šire pružim tu mogućnost da u principu poznamo svoju povijest. Pa važno je zbog toga da tvrđavu ne smatramo samo kao kulise, samo kao zidine ili možda u ovo doba kad poslije Game of Thronesa kao neku kulisu za Game of Thrones, nego da vidimo i samu povijest tvrđave, tako da u biti imamo nešto na što možemo biti ponosni. Imamo dakle skoro 22 stoljeća povijesti tvrđave kroz koju možemo biti pratiti povijest Europe i neku priču u kojoj ima i samih činjenica, a i nekih legendi. Zanimljivo razgledavanje uz priču vodiča Filipa započelo je na samom ulazu Kliške utvrde, gdje je ukazao na njezinu nedvojbeno lukavu i impresivnu gradnju koja je omogućila maksimalnu mogućnost obrane u slučaju napada. Ove puškarnice stvarno je vrlo teško u biti da vi izvan pogodite nekoga unutra, jer moramo u biti imati nekako i tu primisa u glavi da je tadašnje oružje koje je bilo na crni barut bilo i vrlo neprecizno. Tako da vi nikad niste znali sa tim oružjem što pogoditi. Kliška tvrđava u svojoj kolekciji antikviteta ima i oružja kojim su se služili. Ono što je bitno za ovako oružje je to što je crni barut bio u biti nepouzdan kod same bitke. Bio je vrlo usjetljiv na vremenske prilike, dakle ako je vlažno, ako je kiša, vjerojatno neće upaliti. S druge strane, ako je sa barutom sve u redu, a vi recimo imate ovdje kremen koji nije dovoljno naoštren, on neće baciti iskru, tako da je bilo vrlo teško sa sigurnosti reći hoće li vaše u biti oružje biti učinkovito ili neće. U muzeju se čuva i mač kakav se nekada na Kliškoj tvrđavi koristio. Znači ovo mora biti vrlo lagano jer se vi s ovim koristite u borbi. Već imate toliko na sebi opreme i oklopa, tako da ako koristite još i ovaj mač, zamaknit ćete možda 2-3 puta i gotovo. Tako da ovo je bilo nešto što je u biti za longsword ili dugi mač ili mač za ruku i pol, težina je bila od 1,2 do 1,5 kg. Ekstremno teški su bili 1,8 i to je već spadalo u tip težih mačeva. Ovo inače nije mač, ovo je dugi nož, razlika između mača i dugog noža je što je mač naočen sa obe dvije strane oštrice, dok dugi nož je naočen s jedne strane, a druga je u biti deblja. Lakše ga je bilo napraviti, tako da recimo je se on masovno proizvodio pa se davao nekim trupama koji recimo nisu bile vične u mačevanju i zato vi imate ovaj ovdje prsten. Posebnu popularnost Kliška utvrda stekla nakon emitiranja planetarno popularne serije Game of Thrones. Inače, Merin je bio na dva ili zapravo na više je bilo lokacija. Ulice Merina su bile u Splitu, recimo ovo su bile same kulise gdje je dosta bilo i kompjuterske grafike. Tvrđava malo drukčije izgleda. Recimo sam
Bembo, gdje je kula Bembo, tu je bila u biti postavljena kompjuterskom grafikom drugi ulaz, tako da se vidi da je to još neka veća građevina. Inače ovdje, na ovoj ovdje potezu gore, je bilo kompjuterskim grafikom je dodan jedan veliki hram. A na samome kraju tvrđave je bila velika piramida. Ovdje imate ovu glavicu, tu je bila još jedna piramida velika, ispod nje je dodana druga piramida i veliki zid oko cijeloga klisa, da to stvarno izgleda ogromno zdanje. Cilj ovakvih događanja je oživljavanje tvrđave, ali i upoznavanje građana s istom. I sve se radi na cilju nekako da oživimo ovu tvrđavu i da nekako prezentiramo svijetu, ne samo ono što sam spomenuo, samo da dođem vidjeti i stvarno vidjeti pogled koji je prekrasan, nego da počnemo nekako i cijeniti tu povijest koja se ovdje događala. Evo kad pogledamo sad sve ove ljude koji su bili tu, koliko je zapravo njih prema vašim procjenama znalo za makar evo 10% informacija koje ste im rekli? Pa sad, znači uvijek se dogodi da ima ljudi, recimo kao što sam ja, ja sam prvi put došao na tvrđavu sa 27 godina, vidim je svaki dan sa prozora, koji je u biti došao zato što ga je ponukalo to da zna da je neka povijest, a ima nekih ljudi koji isključivo dolaze i zato da vide nešto novo što nisu znali, jer znam da dosta ljudi koji žive i ovome ovdje bazenu i koji znaju za tu tvrđavu nisu nikad bili na njoj. Pa recimo kad je ovako lijep dan kao danas, zašto ne doći? Zanimljiva tura privukla je brojne zainteresirane, a evo kako su komentirali obilazak i ocijenili svoje poznavanje Kliške utvrde. Jako zanimljivo, moram za početak pohvaliti vodiča Filipa koji zna svašta, znači nije vodič koji naš treba turu koju vodi, nego stvarno ono ima široko znanje. Ne znam, 75% stvari koje sam ovdje čuo, ja sam prije put u životu i stvarno je zanimljivo, svako mi preporučio da napravi ovu turu. Bilo je stvarno zanimljivo, Filip je odradio stvarno jedan super i profesionalan posao i važno je tako nešto saznati o svojoj povijesti i trebalo bi toga biti više isto. Ovo je tek jedan od događaja koje organizira društveni centar KLIS. Kroz 9. mjesec ćemo evo čeka na 28.9. predavanje o životu gluhih i nagluhih osoba, dakle njihovi svakodnevni problemi, pokazat će nam i osnove hrvatskog znakovnog jezika, tako da evo mislim da će biti zainteresirani. To je sve skupa u sklopu Međunarodnog dana gluhih i nagluhih osoba, tako da ćemo ovo na taj način obilježiti. Imamo evo sutra i preksutra kvizove za znanja za djecu, povratak u školu, imat ćemo također i makedonsku večer, da nekako ljudima približimo makedonsku kulturu, imat ćemo kratko predavanje, baš Makedonka će nam ga držati, probat ćemo neke njihove specijalitete. I tako, kroz zimu nas čeka gimnastika za umirovljenike, odnosno za one 50+, i bit će i plesna radionica za djecu, tečaj engleskog jezika, dakle sve aktivnosti su besplatne kroz europske projekte, tako da evo pozivam se zainteresirane. A više informacija možete saznati na stranicama društvenog centra KLIS. Nakon više od 30 godina, Split je dobio adekvatan koncertni prostor u svečanoj dvorani Hrvatskog doma, u kojem je predstavljen program nove koncertne sezone u kojoj će Split po prvi put ugostiti neke od najistaknutijih domaćih i stranih imena u svijetu klasične glazbe. Program nove koncertne sezone 2021-2022. godine podijeljen je u 5 ciklusa sa po 7 koncerata na kojima će ugostiti poznate domaće izvođače klasične glazbe. Za sugrađane i goste grada Splita pripremili su brojne mogućnosti upisa pretplate i pogodnosti prilikom kupnje ulaznica. A sada zapravo predstavljamo novu koncertnu sezonu podijeljenu u 5 tematskih ciklusa sa po 7 koncerata. I evo pozivamo naše sugrađane da dođu ovdje u Hrvatski dom, na blagajnu Hrvatskog doma, da dobiju sve relevantne informacije. Pripremili smo brojne pogodnosti kako za građane, tako i za umirovljenike, za studente i učenike, tu je glazbeni pokaz, znači gdje mogu doći i dolaziti na koncerte, tako puno pogodnosti. Očekuju nas brojna poznata imena, tako i svijeta, tako i Hrvatske, evo tako da ćemo čuti i gudaški sekstet Berlinske filharmonije, čućemo King Singers-e, čućemo i određena djela koja do sada nismo prilike imali čuti, poput Buste Hodove Membra Jezus Nostri, ili čuti to kako zvuči kad se Vivaldijeva četirigodišnja doba rastave i ponovo sastave. Posvjetit ćemo se normalno i džezu, i suvremenoj glazbi, i baštini, i splitskim umjetnicima koje ćemo neke nakon desetak godina ponovo čuti zapravo u Splitu. Sretna sam i zadovoljna da danas mogu biti ovdje na predstavljanju sezone Hrvatskog doma Split.
ravnatelj dvorane Marinka Poralo sastavio je sjajnu sezonu, zapravo po uzoru na svjetske, odnosno na evropske koncertne dvorane, i to zapravo de facto samo nekoliko mjeseci nakon što je dvorana otvorena i nakon što je nabavljen klavir koji sam ja birala u Hamburgu. Ravnatelj koncertne dvorane Hrvatski dom Split Marinka Porelo istaknuo je kako su u prvoj polusezoni unatoč ograničenjima realizirali 55 koncerata te postali najatraktivnija koncertna dvorana u Hrvatskoj. Grad Split je nakon, dobro ste to rekli, 30 godina dobio jedan reprezentativni prostor, koncertnu dvoranu i evo koncertni ured koji može voditi, odnosno organizirati cjelokupni glazbeni život grada Splita. To smo i napravili u ovoj prvoj koncertnoj sezoni, polusezoni da tako kažemo, bili smo najaktivniji koncertna dvorana u Hrvatskoj, 55 koncerata, 3000 ljudi u publici, 16000 online posjetitelja, svi događaji su se znači prenosili u živo, polovina tih nastupa se odnosi na splitske glazbenike. Evo, ja sam počašćena što sam imala priliku u prvoj koncertnoj sezoni imati svoj koncert i evo sretna sam da se i moja fotografija našla među ovom zanimljivom izložbom, presjekom, kolažom zapravo prošle sezone. Bacila sam oko i na program ovog godišnje sezone i mislim da je tim na čelu s gospodinom Caporellom odradio sjajan posao i radujem se evo dolaziti kao gošća na neke od koncerata. Hrvatska pijanistica Martina Filjak istaknula je kako rade na projektu koji će oduševiti zaljubljenike u klasičnu glazbu. Iz ovog kontakta se također razvio jedan projekt. Meni je jako drago da nastavljam suradnju sa Hrvatskim domom Split i to u okviru također jednog vrlo evropskog i vrlo svjetskog koncepta koji se zove Artist in Residence. Na ovaj ću način u tijekom sezone nastupiti ukupno 3 puta u ovoj dvorani. I odlučili smo se fokusirati na suradnje, znači više neću nastupati kao solist, već ću surađivati i to uglavnom sa splitskim umjetnicima. Prvi od njih će biti hrvatski bas Ante Rakunica, rođen u Splitu sa impresivnom svjetskom karijerom koji on nastupa na svjetskim koncertnim pozornicama. A ovo će nakon dugo vremena biti njegov prvi nastup u Splitu. Predstavit ćemo se sa večeri opernih arija i lida, odnosno pjesma za glas i klavir. Na drugom koncertu ćemo također predstaviti splitske umjetnike, među njima su uključeni i Vladimir Kosjenenko na violi, odnosno gospođa Evgenija Epstein na violini, uz sjajnu hrvatsku čelisticu Moniku Leskovar. Svirati ćemo komorne kvartete i kvintete Brahmsa i Roberta Schumana. A treći koncert biti će koncert iznenađenja, to imamo u planu i predstavit ćemo ga kad dođe pravi trenutak. Početkom godine započeli su samu organizaciju te su zadovoljni trenutnim rezultatom. Mi smo zapravo kao javna ustanova krenuli početkom godine, znači pored cijelog ovog dijela što se tiče same organizacije koncerata i svega, imali smo ovaj dio koji prati svaku javnu ustanovu, a pogotovo od početka tiče se same organizacije rada, početka, evo cijelog ovog tehničkog dijela koji je iznimno zahtjevan, tako da evo uspjeli smo to napraviti i evo izraditi jednu kvalitetnu kulturnu priču u Splitu. Na predstavljanju programa nove koncertne sezone dodijeljena je i nagrada Ivo Tijardović za najbolje umjetničko ostvarenje u prošloj sezoni, a dobila ju je ugledna hrvatska muzikologinja i glazbenica Katarina Livljanić, koja se zahvalila putem videoveze. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u emisiji Stisak za ovaj tjedan. Do sljedećeg petka, lijepi vam pozdrav, a ostanite uz program Televizije Dalmacija.